pre njega Gonul, Čorluka. Čorluka, krasan prolazak Čorluke, oštra lopta u sredinu, 1-0! 1-0, Ivica Olić, druga minuta! Ma početak i snova, je li to bilo moguće očekivati? Ma taj Čarli Čorluka kojeg smo toliko čekali, strahovali za njega, hoće li biti spreman? Napravio je tamo višak na toj strani, pogledajmo, brzo izvedeno, Turci su se tu malo dogovarali, zakasnili su reagirati. Čorluka je slomio Gonula i onda sjajno ubacio. Srna. Nema zaleđa Olića. Olić, evo prostora za miran centar šut. Olić, Mandžukić je tu. Modrić, jo! Kakva prilika! Kakva mogućnost za Luku Odrića da zakucamo Turke i riješimo možda sve već ovdje. Ali evo Mandžukića! Evo Mandžukića, 2-0 vodi Hrvatska nakon 32 minute. Pogledajte kakva je tu gužva. Šimunić bježi na drugu vraticu. Sam je Čorluka na prva i 3-0. Ma kako su nam došli ovi Turci, ko naručeni. 51. minuta. 3-0, pa možemo li reći da je sve gotovo? Izludili smo Turke ovim kretnjama, križanjima i nitko nije znao gdje su napadači, a kamoli gdje će biti ovi koji su došli iz obrane na skok. I pogledajte kako se Čorluka prikrao, svima iz leđa prošetao kroz peterac i zabio za 3-0.